Ime, pošto nam prestoji kurban Bajran, zanima me da li se jedan kurban može nanijetiti na dvije osobe, to jeste da dvije osobe plate jedan kurban, u ovom slučaju ovcu. Ovo pitanje se može razumjeti na više načina. Prvi način je da čovjek kolje kurban i u nagradi on uključi još nekoga. Pa čovjek kolje kurban i kaže ovo je za mene i za moju porodicu. To je ispravno to je ispravno. Da u jednom kurbanu osoba sama kupi taj kurban i ona u nagradi kurbana uključi još nekoga. Kao što je Boži poslanik Ali Salam klao kurban za sebi, za svoje supruge, znači tako da čovjek zakulje kurban i kaže ovo je kurban za mene, za moju majku, moga oca i moju djecu i tako dalje. To je ispravno. Šta nije ispravno? Nije ispravno da dvije osobe kupe jedan kurban. E, to nije ispravno. Jeste ispravno da dvije osobe učestvuju u kravi ili u devi. Odnosno, može učestvati dvije i može sedam. Do sedam osoba može učestvati u kravi i u devi. Ali ne može, ne mogu dvije osobe učestvati u jednoj sedmini kravi, niti mogu učestvati dvije osobe u jednoj sedmini devi, niti mogu dvije osobe učestvati u jednoj ovci. U cijeni ovci. Čovjek kaže, ja nemam novca da kupim ovcu. Kaže i drugi, nemam nija. Ali hajmo zajedno ja i ti kupiti jedan kurban pa ćemo ga zaklati, to ne može. Znači insan može sam da zakolje kurban i da nagradu kurbana uključi još nekoga. Ali da dvije osobe kupe zajedno jedan kurban, to nije ispravno osim što su učenjaci kazali dvije osobe mogu da učestvuju u jednoj kravi ili u jednoj ovci, dvije, tri, četiri, pet, šest, maksimalno do sedam. U jednoj ovci može da vlasnik i da je kupi samo jedna osoba